Novi zakon o javnim nabavama će olakšati donošenje odluka te smanjiti restrikcije za pragove u javnim nabavama. Lakšim javnim nabavama će pomoći i online katalog hrvatskih proizvoda s podacima tko i što proizvodi u Hrvatskoj. Ministarstvo gospodarstva neće biti samo pasivni nositelj, već će i upozoravati na odstupanja od prakse te na koruptivne pojave u javnoj nabavi. Najavljeno je na konferenciji javne nabave kao generator gospodarskog rasta, koji su organizirali Hrvatska gospodarska komora i Ministarstvo gospodarstva. Na njoj su se definirale smjernice za poboljšanje sustava javne nabave, te se otvorila rasprava o novom zakonu o javnoj nabavi. Promjene zakona, one nastupaju upravo sa namjerom da se promijeni ono što svi osjećamo, a to je da javna nabava nije dovoljno transparentna. Koliko je ona koruptivna, isto tako možemo razgovarati da imamo isto tako vrlo svijetlih primjera gdje pokušava se stvoriti uvjete ne samo da se dobije najniža cijena, nego da se dobije i najkvalitetnija oprema, roba, usluga. Tako da ovaj zakon on usklađivanjem sa europskim direktivama koja je jedna strana, isto tako sa našom praksom koju smo prepoznali, želimo stvoriti uvjete da ekonomski najpovoljnija cijena bude jedan od osnovnih kriterija i ona jeste, bit će osnovni kriterij. To će promijeniti odgovornost naručitelja. Oni moraju kao takvi prepoznati da moraju se uključiti u tokove, da moraju prepoznati što su to kvalitetni proizvodi, da ih moraju kao takve definirati i da najniža cijena predstavlja našu prošlost. Velike probleme poduzetnici imaju i s mnogobrojnim i dugotrajnim žalbenim postupcima. Vrlo često je bio prigovor da imamo tešku javnu nabavu, da je ona formalna, da ona je da zahtjeva puno dokumentacije. Idemo sada sa elektroničkom javnom nabavom, idemo isto tako sa dokumentacijom gdje se sposobnosti ponuditelja ne moraju dokazivati unaprijed, nego tek po odabiru, gdje moramo omogućiti da žalbena postupke javne nabave budu jednostavnije, da se to brže može na neki način zaključivati, da ne budu nam ugroženi ključni projekti. Ukupna vrijednost godišnje javne nabave iznosi gotovo trećinu državnog proračuna, odnosno 42 milijarde kuna, dok istovremeno udio javnih nabava u BDP-u iznosi gotovo 13%. Mi gubimo negdje po procjeni u sustavu javne nabave oko 13% godišnjeg BDP-a. Često su naši poduzetnici, odnosno ponuđači, u velikim problemima, dakle, zato što rekli smo da želimo ovim načinom, izmjenama, a to je frustrirajuće, doprinijeti da oni dođu samo u ravnopravan položaj sa inozemnim ponuđačima. Dakle, to je nešto što moramo mijenjati, a evo, u ovom uvodu i ministar i ja objasnili smo puno toga što ponuđači, što dakle, hrvatski proizvođači očekuju. Mi očekujemo da će ovaj sustav javne nabave prije svega donijeti ono što sam i rekao, da će više zastupljeni biti hrvatski proizvođači. Iz tog je razloga komora osmislila i novi alat, odnosno uslugu, online katalog hrvatskih proizvoda. To je samo jedan od alata, kao što je rekao ministar, to nećemo unijeti u zakon. Online katalog hrvatskih proizvoda, on će biti preporuka. Dakle, imat će naši ljudi koji raspisuju javne natječaje, odnosno tvrtke, imat će na uvid online katalog proizvoda i moći će propisati u natječajnoj dokumentaciji ono što žele. Ja sam rekao da je jedan od problema, svakako o tome se puno govori, i taj problem najniže cijene. Drugi je problem nedostižnih uvjeta, kriterija koji su u biti proizlaze iz nekorektne, stvarno nekorektne natječajne i nekvalitetne natječajne dokumentacije, pa ti žalbeni postupci koji traju u nedogled i tako dalje. Dakle, to je sada nešto što ćemo ovim izmjenama i dopunama zakona dakle, pokušati eliminirati do određene, rekao bih, optimalne razine. Ali to nije sigurno zadnja izmjena zakona. Kada se sad donese ovaj zakon, rekao je i ministar, onda ćemo ići da vidimo kako se on provodi u praksi, pa ako je potrebno ponovo ga mijenjati, mijenjat ćemo sve dok uistinu učinkovit zakon i sustav javne nabave ne postane generator razvoja gospodarstva Republike Hrvatske. U katalog kojeg tvrtke mogu puniti, inicijalno su upisana 254 proizvoda, od kojih je 49 sa znakom hrvatska kvaliteta i 13 sa znakom izvorno hrvatsko.